Pa jednostavno, taj put, taj loši svijet koji sam ja prošao, Isus je rekao u Getsemanskom vrtu, bdijte, molite da ne upadnete na opast. Znači, mi smo ti koji moramo bdjeti na svojim srcem, na našim mišljima, na našim riječima. I pošto su djeca praktički vizualna i oni sve danas dobiju u jednoj milisekundi, da li ne istražuju ono što ne znaju, jer jednostavno to vodi u propast. Sve što imaju, imaju na svetoj misiji. Kad je Isusa sokušali u pustinji, đavo, on je rekao da je od ovog kamena pravi kruh, on je rekao da ne živi čovjek od kruha koji jede, nego svake riječi koje izlaze iz usta Božjih. Ta riječ se danas razdaje na svetoj misiji, ta riječ ohrabruje, ta riječ mijenja, ta riječ preobražava srca, ta riječ tu djecu čini baš ono djecom Božjom. Koji je bio trenutak kad ste to shvatili? Što se dogodilo? Bio neki događaj ili vam jednostavno... Pa kad Isus uđe u srce, više ne možeš se vratiti na staro. Znači, Bog dopušta do jedne određene granice dokle mi možemo podnijeti i ići, a kad On kaže dosta, onda je dosta. I kad je ušao moje srce, krenula je ta preobrazba, ali sam imao 2 godine duhovnih tlačenja, da nisam napravio veliku ispovijed, kad sam napravio veliku ispovijed, bio sam potpuno slobodan. Što vi mislite o Halloweenu? Halloween je jako opasan. Kao stari Kelti su slavili Halloween, u tom su slavili Boga Sunca, ali su slavili gospodara smrti. Oni su predodavali, znači, žrtvu, djecu su ubijali na tome druidi. I šta se dešava? Ne samo djecu, ako roditelji nisu htjeli dati djecu, nisu predodavali. Ali zašto? Zato što se u ovo vrijeme na 31. na 1. otvaraju se ti portali iznad gore gdje se može komunicirati sa zagrebnim životom i tada vještice i ovi drugi, znači šamani i svi oni mogu jako puno utjecati na taj duhovni svijet i na komunikaciju između toga. To je jako opasno i to je vrijeme, znači, vrijeme bdijenja dok ne dođe na 1. gdje svi sveti, kada se nebo spusti, onda više nema te tame, zapravo tamo ni ne postoji.